Dobro jutro, dobar dan svima ljudima dobre volje, evo me u još jednom videu, a tu odgovaramo na pitanje kako se prilagoditi hladnijoj klimi u Kanadi s usporedbom tome da dolazimo iz toplih krajeva kao što je naš preljepi Balkan. Naravno, ima nas posvuda, gledate nas od svuda, ali nadam se ako ste otišli u hladnije krajeve da ste se dobro prilagodili kao što smo i mi. Pa eto, krenimo na 5-6 nekih stvari koje možete napraviti da bi se osjećali toplije i bili topliji. Prvo, investirajte u toplu odjeću i obuću. To kad smo mi prešli iz Vancouvera, recimo ovdje u Lethbridge, prvo što smo napravili smo otišli u dućan i kupili brdo odjeće, jest da su nas malo čudno gledali. Izgledali smo kao u onom filmu, ako se sjećate, iz Jamajke kad su išli na prve zimske olimpijske igre. Sve su navukli, uključujući i onu njihovu torbu. Tako, to uključuje kapute, bunde, čizme i rukavice. Važno je da se zagrijete od glave do pete, posebno tijekom hladnih zimskih mjeseci. Pređimo na 2. Koristite grijače. Ako stanujete u stanu ili kući, koristite one male grijalice na struju i to će vas učiniti toplijem. Naravno, ne gledajući na račun, ali i to vas može zagrijati tek nakon mjesec dana. Nešto toplo oko srca ili novčanika. Evo, tu dolazimo na broj 3. Kupite hranu koja će vas zagrijati. To jest, kupite namirnice i spremajte nešto kao što je gulaš, juha ili nešto što će vas okrijepiti. Čorbe razno razne. Idemo na 4. Kretanje. Vrlo važna stvar. Zato ja jesam onako fit, kao što možete vidjeti u ostalim videima. Evo, imamo kada smo radili picu, tu sam imao najbolji shape. Potražite, radimo picu na Mi u Kanadi i vidjet ćete moju jako dobru liniju, jer ja u stvari nisam bio debeo, nego sam se grijao. Tako, kretanje. Izlazite što više. Toplina tijela se stvara kroz kretanje, što će vam pomoći da se osjećate toplije. Ukoliko je mraz, pazite na kožu, koristite rukavice, šalove, kapute. Tako, idemo do broja 5. Kontaktirajte ljude koji su prošli isto iskustvo. To jest, pitajte mene direktno ovdje dolje u komentarima ispod videa ili u nekom budućem live-u ako imate neka pitanja sa ljudima koji žive, koji su već prošli nešto i mogu podijeliti iskustvo. Ali čuvajte se, ima ljudi koji dijele iskustvo namjerno da bi vas tamo postavili u situaciju koju vi ne biste baš željeli. Jako je teško prilagoditi se novoj klimi. Povežite se s ljudima koji su prešli isto iskustvo. Oni vam mogu dati dobre savjete kako se prilagoditi novoj klimi. To je ono što sam ja rekao. Pređimo na broj 6, on je zadnji, pa da završimo ovaj kratki video 4 minute. Nađite sebe. Učinite sve što je potrebno kako biste se snašli u hladnoj klimi. Što znači nađite sebe? To je malo čudno. Ljudi koji misle hladno, to jest oni su hladni prema svim i oni najčešće su i hladne osobe i osjećaju se hladno. A tople osobe koje šire ljubav, sreću i pokazuju to prema drugime, najvjerojatnije će se osjećati topli. Ovo nije znanstveno, ali to je nešto moje što sam si ja napisao i stvarno ja pokušavam biti topal prema svima vama, zato i koristim ovaj filter u boji topli i da ne bi prenosio hladnoću prema vama iz ove hladne Kanade. Evo ga, prvi mjesec. Imamo još malo leda, ali eto, prvi mjesec je u plusu skoro sve. Ide do 8 Celzijusa. Čuo sam da tamo u Hrvatskoj je 20 Celzijusa bilo. Kako je ovo zima? Nema veze, za kojih 100 godina, 200, kad ću biti ovdje, imat ćemo more. Tu ići ćemo, kupat ćemo se u prvom mjesecu. Imajući to u planu, prilagodba hladnoj klimi u Kanadi može biti izazovna, ali sa pravilnom odjećom, prehranom, kretanjem i podrškom od drugih ljudi, to je, u stvari, uopće nije izazov. Hvala na gledanju ovoga videa i vidimo se u nekom drugom. Postavite neko pitanje, nešto, još jedno ovako prekrasno pitanje, pa odgovorit ću što ću prije moći. Evo ga, gledam na nekim kratkim videima, 3, 4, 5 minuta, znam da nismo snimali zadnje vrijeme. Za sve vas veliki pozdrav i sretna 2023.